prije puno, dosta mislim puno, dosta godina, obratila mi se djevojka iz Dalmacije. U tom trenu je se sve srušilo, ostala bez posla, dečko je ostavio. Jednostavno imala je osjećaj da je sve stoji. Sagledala sam je kroz karte situaciju i točno se sjećam i sad se smije. Kad sam rekla, točno sam rekla mala, ako ti kažem da ćeš u periodu 2 tjedna riješiti situaciju i da ćeš dobiti posao nešto vezano iz inozemstva, ti ćeš reći da sam ja luda. Nakon 10 dana me je nazvala, otišla u Sloveniju na seminar i sad je vrlo uspješna predstavnica jedne strane firme.